Šestorica čelnika Herceg Bosne i HVO-a predvođena Jadrankom Prlićem dosljedno je prihvatala, podržavala i provodila planove hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana na razbijanju Bosne i Hercegovine. U konačnici tim bi planom područja koja obuhvatala Herceg Bosna bila prepojena Hrvatskoj, kazao je na početku iznošenja završnih riječi tužitelj Kenneth Scott. Sve što su optuženi radili, a radili su po uputama hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, tužitelj je razvrstao u četiri točke. Plan je ostvarivan svrha, teritoriji, demografija i hrvatstvo. Tuđmanovu opsjednutost Banovinom Hrvatskom, zbog čega je morala biti podijeljena Bosna i Hercegovina, prihvatila je mala vojna i politička elita bosansko-hercegovačkih Hrvata, koja je, predvođena Matom Bobanom, od umjerenih političara preuzela kontrolu nad HDZ-om Bosne i Hercegovine i počela realizaciju ideje. Dužnosnike Herceg Bosne nitko nije izabrao, nije bilo nikakvog referenduma, nego su zapovjedi stizale od Ozgor, to jest iz Zagreba, od samog predsjednika Franje Tuđmana, naglasio je Scott. Radilo se o projektu koji je išao od vrha prema dolje. To je projekt koji je osmišljen, planiran, pripremljen, o kojem je donesena odluka, kojim se upravljalo, kojega se provodilo i kojega se izvodilo s vrha prema dolje. A ti ljudi, ovi ljudi ovdje, su jedni od njegovih dizajnera, arhitekata, graditelja i izvršitelja. Tako su i započeli rat s muslimanima, rat za teritoriji, kazao je tužitelj. Samo osvajanje teritorija ne znači mnogo, zbog čega se moralo postići i demografsku većinu. Tužitelj je istaknuo kako je i odluka o zatvaranju u logore, protjerivanju nehrvatskog stanovništva i premještanju Hrvata s područja izvan teritorija Herceg Bosne također donesena na vrhu. Kao potvrdu da je cilj osvojeni i etnički očišćeni teritoriji pripojiti u konačnici Hrvatskoj, tužitelj je citirao više izjava optuženih Jadranka Prlića, Slobodana Praljka i Milivoja Petkovića. Prlić je potvrdio da je vojni segment HVO počinio zločine. Prilično je jasno da su vojne jedinice HVO, pripadnici vojnih jedinica, počinile zločine i zbog toga su vojne vlasti HVO odgovorne i trebali bi biti odgovorne i odgovarati za to. Važan element ostvarenja projekta bilo je hrvatstvo, ustvrdio je tužitelj, dokazujući to činjenicom kako je i sama Herceg Bosna nazvana hrvatskom zajednicom, vojska, Hrvatsko vijeće obrane, hrvatski novac. Sve je to trebalo izgledati i osjećati se kao hrvatsko. U svojem izlaganju tužitelj je posebno ukazao na dvostruku politiku Franje Tuđmana i predsjednika Herceg Bosne Mate Bobana prema Bosni i Hercegovini. Kako javno u prvo vrijeme nisu mogli zagovarati rušenje Bosne i Hercegovine, postojao je plan za javnost i stvarni plan na čijem su ostvarenju radili, što je prema tužiteljevim riječima potvrdio i sam Prlić.